U začaranoj šumi postoji stara kletva, prema kojoj će šuma ostati začarana dok god u nju ne stupi one kojima je milja njegova nevolja, nego sva sreća ovog svijeta. Sin jedinac. Starica majka. Žena guja. Vidi lijepe gujice, gotovo da bih ih kući poveo. Evo budalaste glave koja će me osloboditi kletve. Donesi mi snijega svoje halitice da se umijem. Što da radim? Pomozite mi da moj sin progleda. Ja ću ti pomoći, bako. Smjestit ćemo joj i sama će se razotkriti. Odlazi. Pođimo k striboru, on će znati što učiniti. Hoće li baka uzeti čarobnu ponudu i promijeniti svoj život zauvijek? Doznajte sami.